Dobar dan svima. Danas imamo kratki set vježbi za donji dio kralježnice s kojim velika većina ljudi ima problema zbog sve više sjedenja, malo kretanja, možda ste imali kakvu ozljedu pa vas boli. U svakom slučaju, danas ćemo raditi kombinaciju vježbi za jačanje trbušnih mišića i gluteusa i vježbi stezanja, jer u samo stezanje dobit ćete kratkoročni efekt, malo će vam olakšati možda tu situaciju, ali generalno morate raditi kombinaciju različitih vježbi i jačanja i istezanja da bismo dobili zaista jednu super kombinaciju koja će vam onda pomoći na duže staze. Pa krenimo. Prva vježba je mali most koju ste vidjeli, možda čak i radili puno puta. Leći ćemo na leđa, koljena su savijena, stopala u podu, ramena i glava opuštene. Ruke uz tijelo. Ono što je jako važno ovdje naglasiti je aktivacija mišića stražnice. Dakle, na udah stisnemo guzu, podižemo kukove gore, ramena su u podu, pogled prema stropu, dlanovi opušteni, guza jako aktivna. Izdahom polako spuštate, pred kraj otpuštate mišiće. Na udah idemo gore, zategni, izdah dolje, opuštaš, ne do kraja, dođi blizu poda. Udah gore, zategni, izdah dolje, opuštaš. Udah gore, zategni, izdah dolje, opuštaš. Udah gore, izdah dolje. Polako spuštamo kukove do kraja. Pa nastavljamo dalje s vježbom broj 2. Ovo je vježba za jačanje trbušnih mišića. Vrlo često uzrok bolovima u donjem dijelu kralježnice je upravo jako slab trbušni zid. Ove vježbe su sigurne za rad kod kuće, nećete se ozlijediti, nema nikakvog opterećenja za kralježnicu, pa možete slobodno raditi. Ispružimo lijevu nogu, desno koljeno ostaje savijeno i stopalo u podu. Stavit ćemo desnu ruku ispod vrata, lijevi dlan ispod donjeg dijela kralježnice, tu gdje vam je ovaj prostorčić. Na udar, kada vas neko povuče za ovaj gornji dio, podižete prsa i glavu, ne preduboko, dakle nećemo gurat bradu na prsa, već lijepo samo izdužimo vrat, gledamo prema stropu. Sljedeći udar, podižemo lijevu nogu par centimetara od poda i tu dišemo. I dišemo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i polako pustite dolje. Ponovit ćemo još jednom. Sad ćemo objasniti način disanja ovdje. Dakle, na udah prvo podižeš gornji dio tijela, isto par centimetara od poda. Podižeš lijevu nogu i duboko dišeš. Dakle, dišemo tako da širimo dahom trbuh, širimo rebra u stranu i probajte osjetiti udahom pritisak na ovaj dlan što je ispod vaših leđa. Izdah polako opuštamo. Udah. Izdah. Ok, lagano ćemo spustiti glavu i nogu i ponoviti sve na drugoj strani. Ja sad neću da vam ne oduzimo puno vremena, dakle nastavljate tako da lijevu nogu stavijete, desno ispružite, zamijenite položaj ruku, lijeva ruka ispod glave, desna ispod donjeg dijela kralježnice i na udah podižemo prste i glavu gore. Podižemo desnu nogu par centimetara od poda i dišemo. Pet, šest, sedam, osam, devet, deset, opusti dalje. Bravo. Drugi krug na drugoj nozi ćete napraviti sami. Sad ćemo se polako krenuti na bok, uvijek na bok i doći u sjedeći položaj. Sjedite tako da raširite stopala na rubove podloge ili ako niste na podlozi, jednostavno raširite malo jače od širine pukova i naslonimo se iza na svoje ruke. Izdužimo leđa, sa izdahom polako spuštamo koljena u lijevu stranu. Sad vidjet ćete koliko može ići. Kod nekih ljudi pokret će biti limitiran, doći ćete negdje u ovaj trenutak, ok, ostati prodisati. Ko može do kraja, spušta do kraja.
Dišemo duboko, sljedeći udah vrati u sredinu, izdah, prebaci kukove na drugu stranu. Opet, smanjen pokret, ok, nećete prekinuti vježbanje, samo ćete napraviti u skladu sa svojim mogućnostima. Udah vrati, izdah ponovo lijevo, pomalo klizimo naprijed, nema veze. Udah sredina, izdah ponovo desno. Udah sredina, još jednom lijevo, sve sam vam bliže, još jednom desno. Ok, vratimo u sredinu, možete otpuzati natrag na mjesto sa kojeg smo krenuli i prebacit ćemo se sada na sve četiri. Dakle, ona naša poznata vježbica mačka, s tim da ovdje bih ja malo se zaustavila i radila puno sporije sa puno više pažnje na dah. Dakle, obično to izgleda ovako, svi radimo nekakve automatske pokrete koje smo vidjeli, već tu vježbu znamo, pa šta bi se sad u njoj zadržavali. Dakle, idemo početi sa laganim amplitudama. Udah, malo glava guza gore, izdah, malo podvučeš. Udah, malo otvori. Izdah, malo jače podvuci. Udah, otvori. Izdah, podvuci. Ok, nakon prvih pet laganih krećemo u mrvicu dublje. Udah. Izdah. Guraj dlanovima pod, uvuci trbuh za oblje leđa. Udah. Izdah. Još. Udah. Izdah. Izdahne do kraja i još jednom udah i izdah vraćamo u sredinu. Dakle, krećemo polako, polako i onda sve dublje i dublje. Udah, izdah, cijelo vrijeme dišemo na nos. Iako sam rekla četiri vježbice, evo ide i peta, nekako se spontano nadovezuje. Širimo koljena u stranu, stopala su skupa, sješćemo nisko dolje. Opet, netko neće moći, ako vam smeta, ako imate čudan osjećaj u kukovima ili koljenima, dođete do trenutka gdje možete ostati. Isto tako, moguće staviti ispod koljena po jedan jastučić ili nekakvu malu dekicu. Ispružit ćete lijevu ruku daleko naprijed, desna ide ispod lijeve, duboko. Ko može, spustit će glavu i rame u pod. Ko ne može, dakle ako vam je glava u zraku, tu može ići opet neki jastučić ili knjiga. Opuštate i prodišete. Trebali biste osjetiti fin osjećaj stezanja uz desnu stranu kralježnice. Dišemo ovdje dubokim, usporenim dahom. Dišete samo na nos i uključite trbuh. Dah je iz trbuha. Lagano privučeš lijevi dlan ispred lica. Odgurneš se na udah gore. Ispružiš desnu ruku daleko naprijed, ide lijeva ispod desne. I opet, rame i glava ako može u pod. Lijepo osjećajmo lijevi dio kralježnice kako se isteže, svo tkivo uz sam kralježnički stup. Privuci desni dlan i na udah vrati se u sredinu. I to bi bilo to za danas. Dakle, kao što sam rekla na početku, nije se dovoljno samo istezati. Morate jačati mišiće trbuha, morate jačati mišiće duž kralježnice. Dakle, treba se raditi na nizu tih nekih faktora. Najbolje doći kod nas u studio, potražiti stručnu pomoć, reći ćemo vam što i kako. Čak i ako ne možete dolaziti na grupno vježbanje, možemo vam napraviti program. Ti programi za vježbanje nisu komplicirani, vrlo su jednostavni za razumjeti, za pratiti i ne traju dugo. Dakle, ne trebamo vježbati jako puno, trebamo vježbati pametno. To je sve od mene za danas. Vidimo se dalje, družimo se, čao!